Svečanim misnim slavljem kojeg je predslavio monsignor Marin Srakić, u Đakovačkoj katedrali obilježene su tri važne obljetnice za tu mjesnu crkvu. Jedna od njih je i 19. obljetnica smrti biskupa Čirila Kosa, koji je prema riječima njegovog nasljednika svoju službu obavljao u ljubavi, poniznosti i jednostavnosti života, što je ujedno bilo i njegovo biskupsko geslo. To je bio njegov program. Ljubavlju je vodio biskupsku zajednicu kao učitelj, pastir i svećenik. Svoju ljubav očitovao jednako i prema bogoslovnom sjemeništu, prema redovničkim zajednicama. Napose zajednice sestara Svetoga križa i prema župnim i drugim zajednicama koje je rado posjećivao bez obzira jesu li nešto slavile ili su na nečim tugovale. S jednakom otvorenošću, s ljubavlju, primao je bliske i daleke, vjerne i nevjerne, dobre i one koje to nisu, siromašne i bogate, malene i stare, zdrave i bolesne, radosne i tužne. Težnje i tjeskobe, probleme i brige, radosti i zadovoljstva svećenika, redovnika, redovnica, vjernika, laika koje su susjetao, postali su njegovi. Dijelio probleme s drugima. Na kraju misnog slavlja prisutni su se uputili u kriptu katedrale kod groba pokojnog biskupa Kosa, gdje se izmolila prigodna molitva. Nakon toga, biskupi su zajednički zazvali Božji blagoslov na sve okupljene. Ovom prilikom obilježila se i 9. obljetnica ustoličenja monsignora Đure Hranića za Đakovačko-Osječkog nadbiskupa, ali i 85. rođendan nadbiskupa u miru monsignora Marina Srakića. Pa ja nisam previše, da tako kažem, seljakao. Imao sam određeni pravac u tim svojim službama. A pravac su davali poglavari, ja bih rekao biskupi, koji su iznosili potrebe Đakovačke biskupije. Upravo svjestan tih potreba Đakovačke biskupije, ja sam prihvatio profesorski poziv, a onda kad je došlo vrijeme, pozvao me nunci i rekao, Sveti Otac hoće vas za pomoćnog biskupa. Bio sam svjestan da se moj život na Damos nalazi na raskršću, kojim putem ići. Da li onaj miran profesorski život ili buran i odgovoran život u biskupskoj službi. Ja zahvaljam na svemu, jeli. Ugodno sam se osjećao i kao poglavar, i kao pomoćni biskup, ili kao adjutor, kao nadbiskup. A onda najedanput biskupi izrazili želju da preuzmem predsjedništvo Hrvatske biskupske konferencije, i to u vrijeme kada ja nisam obnašao neku odgovornu službu u konferenciji. Iako se usavršavao na području moralne teologije, cijeloga života je gajio ljubav prema povijesti, konkretnije prema povijesti mjesne crkve. Htio sam pomoći mladim generacijama da upoznaju svoje, da to zavole svoju biskupiju, da zavole svoje krajeve. Ne da bude pusto pričanje, mi nećemo ići u tuđinu, a zapravo odlaze jer nisu do kraja zavolili svoje. Nadbiskup Srakić poslao je i snažne poruke za budućnost, koje su posebno upućene prema mladim generacijama. Kad gledamo tu novu generaciju, mladu generaciju i uopće današnju generaciju, pitamo se ima li uopće ta generacija kakvu budućnost. Sve je to tako tužno, sve je to nesigurno, sve je to zaplakano, zabrinuto. Pa čujte, narod ili pojedinac koji svoj život temelje na žalosti, na tuzi, nemaju budućnosti. S takvim raspoloženjem se ne gradi budućnost. Ja bih preporučio vedrinu duha. I kad malo gledamo u povijest, jel da, u prošlost, vidimo da su one generacije koje su prihvatile radost
upravo s tom radošću, s tom vedrinom unijele, rekli bismo, reformu kršćanskog života. U ostalom, koja je zadnja Božja riječ pri svršetku svijeta? Uđi u radost gospodara svoga. Da. Dakle, ako je to završna riječ, pa šta mi onda čekamo i tu? Patimo se s tom nekom tugom, izgrađujemo vedrinu, ulijevajmo vedrinu u mlade generacije, da oni nešto vole, a ne da se od nečega boje, strahuju.